Nakon dviju početnih pobjeda u kvalifikacijskoj grupi za odlazak na Europsko prvenstvo u Dansku početkom sljedeće godine protiv Slovačke i Latvije, naša rukometna reprezentacija ovom tjednu igra dvije najvažnije utakmice u grupi. Sutra u Vešpremu na repertoaru je prvi ogled s Mađarima, koji su uz nas apsolutni favoriti skupine. Već u subotu, nakon 4 godine, Kauboji će imati uzvrat sa superjakim protivnikom Mađarima, koji će u ovim utakmicama biti kudi kamo jači u odnosu na svjetsko prvenstvo u Španjolskoj. Podsjećamo, prva dva iz skupine idu direktno na Europsko prvenstvo u Dansku. Sami znate dobro kako nas tamo atmosfera očekuje. 7000 navijača, Vesprem grad koji živi za rukomet. I sve utakmice u Mađarskoj su jako teške bile, tako i očekujem i ovu utakmicu. Sa ova dva treninga mislim da smo dosta toga napravili. Mislim da nas oni nemaju ovaj gdje iznenaditi. U atmosferi kako igraju, koje ih nosi u Vespremu, neće nam biti lako, ali ono što je najbitnije u ovom trenutku da smo svi zdravi, da je i Laci nam se vratio i Bunta se vratio. Znači smo dobili još jednu veću širinu, pogotovo na lijevom vanjskom sa Lacom. Idemo se po kefa gore, pa šta bude, bude. Mislim da bitno je da se borimo. Ja se nadam da ćemo se na kraju kući vratiti sa 2 boda. I da će to biti najbolja pozivnica našim navijačima da dođu u subotu u arenu i da nam pomognu. Iako je iznimno važno već sutra odraditi veliki posao na gostovanju, po svemu, naše reprezentativce već sada pali subotnji okršaj u areni s početkom u 18 sati i 30 minuta. I ja kao i svi igrači nakon 4 godine ponovno zaigrati u prepunoj areni. Znamo dobro koliko nama ti navijači znače, a isto mi njima. Prema tome želimo dati ove 2 utakmice sve od sebe. Idemo na glavu i idemo po pobjede. Do predsjednik rukometnog saveza poznat je po tome da zna igrati igru, kažemo tako. Možda je neke stvari naučio iz lanjskog izbora u Zagrebačkom športskom savezu, tko će ga znati. Ali Zoran Gobac posebno je apostrofirao danas na preskonferenciji iznimnu senzibilnost aktualne vlasti prema rukometašima. Još jedno bi se zahvalio gospodinu predsjedniku države Hrvatske Ivi Josipoviću na prijemu, što nam puno znači i daje na težini i na važnosti ove reprezentacije koja je objektivno uz hrvatsku nogometnu reprezentaciju bez konkurencije najjači sportski brend u državi. Isto bi se tako zahvalio ministru Jovanoviću da ovim teškim vremenima, ovoj velikoj ekonomskoj krizi koja ne trese samo našu državu nego i šire, su iznašli mogućnosti da nagrade naše majstore sporta. Kad smo već kod Zorana Gobca, koji je ujedno član izvršnog odbora rukometnog kluba Croatia osiguranje Zagreb, danas je obznanjeno da je krenula prva faza pregovora o povratku Igora Vorija u rukometni klub Zagreb, a i Domagoj Duvnjak je na meti našeg najboljeg kluba. Omjer 90% igrača u inozemstvu u kadru reprezentacije stvar je koju treba podhitno mijenjati. Evo, s gospodinom Vorijom smo jučer razgovarali o povratku nakon Francuske, a sa gospodinom Duvnjak ćemo razgovarati toliko ove godine. I nama je cilj da njih oba dvojica, znači Igor da završi karijeru, a Domagoj da dođe i da odigra možda 2-3 godine, pa da možda ponovo negdje opet ode. Ne treba podcjenjivati ambiciju rukometnog kluba Croatia osiguranja, pogotovo nakon lige koja se dobila jedne konture, ozbiljne lige, gdje je ruski Gazprom ušao u 4-godišnji ugovor, gdje se očekuju još sponzori, gdje se očekuje Liga Pandam po kvaliteti Njemačkoj, a sigurno ćemo preskočiti ono što smo najavljivali Španjolsku ligu. Bez obzira na teške financije, Zoran Gobac nedvosmisleno je na kraju dao jednu vrlo zanimljivu poruku. Nije problem platiti ekstra igrača, problem je platiti igrača koji ne igra. Zato nikad nema para za ekstra igrača, nikad nije sporno naći para. Ili možda neko tu iščitao ime Ivana Balića? Možda nam se samo učinilo.